Zadnjički od najbržeg automobila na svijetu, ovog autića na svijetu. Sad ćete vidjeti, vidite koliko on brzo juri. A možeš prvo? Drži. Bolje bi trebalo... Bolje bi trebalo da se predstaviš. Dobro. Udarš! Ja sam prdoman. Ovdje se... A ja sam David Ek 64. I ti prati autić, važi? Pratim autić. Stani ovdje u mjesto meni. Evo, ajde. Snimam.